Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, Darko ovdje iz Ureda mobilnog centra, čujete me? Dobro. Ovako, moje ime je Darko i zovem vas iz Ureda mobilnog centra za ukradene mobilne uređaje. Znate, imamo problem. Stvari, vi imate problem, ako me razumijete. Dobro. Ok. Gledajte, ja vas samo zovem da vas obavijestim da ćemo morati permanentno isključiti vaš mobilni uređaj u narednih pola sata, razumijete? U narednih pola sata. Kad nije obavijest došlo Molim, ili niste razumjeli ili me niste čuli? Nisam vas čuo, narednih pola sata ili kad nije došlo obavijest iz Ureda mobilnog centra, morat ćemo isključiti vaš uređaj permanentno, dakle za stalno, dobit ćete o tome još i SMS notifikaciju, a ja vas samo izvješćujem unaprijed da imate barem još 20 minuta vremena obavijestiti sve kojima je bitno da vas više neće moći dobiti na ovaj broj. Znam, niste vi krivi, je tako? Da, evo samo malo, gospodin, ja radim. A ja vas samo izvješćujem unaprijed da imate barem još 20 minuta vremena obavijestiti sve kojima je bitno da vas više neće moći dobiti na ovaj broj. Znam, niste vi krivi, je tako? Da, evo samo malo, gospodin, ja radim.